Mjesna zajednica Poriječani, sam naziv nastala je od samog jeli, nastanka mjesta. Znači, mjesto pored rijeke Poriječe, Poriječani, nalazi se 6 km nizvodno od rijeke, od Visokog, sa istočne strane graniče sa mjesnom zajednicom Arnautovići Mulići, sa severoistočne strane graniče sa mjesnom zajednicom Gračanica, sa južne strane graniči sa mjesnom zajednicom Donje Moštre, sa zapadne strane graniči sa mjesnom zajednicom Dobrinje i sa sjeverozapadne strane graniči sa naseljem Bištrani, odnosno općinom Kakanj. Mjesna zajednica Poriječani sastoji se od 6 naselja, mjesnih i to Grđevac Koparnovići, Gornji Poriječani Prhovo, Pokličići Podbrdo, Zagornica Gaj, Podvinje Piskavice i željeznička stanica Grabina. Ukupno broji oko 2000 stanovnika ili 700 domaćinstava. Kao i svugdje, znači, desile su određena pomjeranja u ratu stanovnika i, nažalost, izmijenjena je malo nacionalna struktura. 95% su Bošnjaci, 3% Srbi i 2% Hrvati. Došlo je, znači, u odnosu na broj stanovnika od 1991. smanjen je broj srpskog stanovništva. Ova mjesna zajednica spada u red tri najveće teritorijalne mjesne zajednice na općini Visoko, međutim, nažalost, je spada u red najnerazvijenijih mjesnih zajednica. Razlog tome su nepostojanje odgovarajućih putnih infrastrukture, vodosnabdijevanje, kao i druge aktivnosti. Nije razlog, znači, da nema poduzetničkog potencijala kod stanovništva, međutim, stvari su, znači, ove infrastrukturne prirode. Stanovništvo mjesne zajednice se bavi uglavnom poljoprivrednom i stočarskom proizvodnjom. U onolikoj mjeri koliko im uslovi dozvoljavaju, zbog ovih nabrojanih problema. Uglavnom, prije rata su radili u ovim većim firmama i tako dalje, međutim, zbog problema, ukupnog ekonomskih problema u zajednici, uglavnom, znači, rade i snalazi se onako kako je i kako znaju i umiju. Imamo negdje oko 20 studenata koji studiraju na Univerzitetu u Sarajevu, Zenici i drugim mjestima. Populacija stanovništva je srazmjerna, znači odnos mortaliteta, nataliteta, umrlih, novorođenih, kao razlog tome jeste da svake godine se upiše jedno odjeljenje u područnu osnovnu školu, mada je mnogo ranijih godina prije rata ostalo mnogo više. Međutim, padom nataliteta opao je i broj učenika u ovoj područnoj školi. Grđevac Koparnovići, mjesno područje koje broji najveći broj stanovnika, ima najurednije vodosnabdijevanje, cirka 100 domaćinstava koje se snabdijevaju sa izvorišta Kraljevac. Što se tiče problema infrastrukture putne, kao i na ostalom dijelu mjesne zajednice, putna infrastruktura je vrlo u lošem stanju. Ima negdje oko 1,5 km asfaltnog puta koji je izgrađen prije rata. Krenulo se poslije rata u rekonstrukciju putnog pravca Grđevac-Koparnovići, negdje dužine 1,7 km, urađena projektna dokumentacija, urađeni zemljeni radovi, nasipi prvog i drugog sloja i tako dalje, i ostalo je, znači, do asfaltiranja. Uglavnom, znači, aktivnost ulaganja mještana, dijela općine i dijela Federalnog ministarstva za ruralni razvoj. Grđevac-Koparnovići nemaju izgrađenu kanalizacionu mrežu, nemaju odvoz smeća, dijelom je pokriveno pitanje zimskog održavanja puta, međutim, do centra naselja Grđevac, dok Skoparnovići nisu pokriveni. Nema odvoza smeća, mada smo uredno dostavili, znači, sve one tražene podatke koji su neophodni za rješavanje i te problematike. Na ovom području pristupilo se u 2012. godini izgradnji
sportskog stadiona za nogometni klub Dijamant. Osim ovog nogometnog kluba i ovog sportskog centra koji se gradi, postoji sportsko-rekreacijni centar Piskavice koji koristi 4 kluba. To je nogometni klub Omladinac, nogometni klub Poriječani, nogometni klub Dijamant i nogometni klub Kosmos. Gdje postoji ulična rasvjeta, tako da zbog ovih problema koji su, da kažem, infrastrukturne prirode, nije se pristupilo još rješavanju tog problema. Što se tiče Gornjih Poriječana i Prhova, djelimično je urađeno vodosnadbijevanje, rekonstruisan vodovod Mednica za nekih 60 domaćinstava, ostali dio, da kažemo, naselja nije uredno snabdjeven. Asfalt ima urađeno negdje cirka 2 km, to je prije rata, i ima negdje 700 metara urađene asfaltnog puta u gornjem dijelu naselja, sve u cilju kako bi se, da kažemo, stvorili bolji uslovi za novo otvorenu autobusku liniju Visoko Gornji Poriječani. Osim toga, u 2009. godini pristupilo se sanaciji klizišta Guvna, znači zajedničkim ulaganjem mještana i na tog naselja i općine Visoko, i urađena je prva faza. Dalje, osim tog dijela, na tom naselju postoji izrađen društveni dom koji nikad nije u potpunosti završen, znači nije stavljen u funkciju. U Grđevcu i u Poriječanima i u Podvinju postoji mesdžidi koji su izgrađeni i koji služe vjerskom životu ovog naselja. Najkritičniji dio problema u naselju Gornji Poriječani Prhovo je putni pravac Poriječani Prhovo u dužini od 3 km za naselje Prhovo. S obzirom da mali broj stanovnika živi na tom dijelu prostora, a veliki je dužina putnog pravca. Na tom prostoru nalazi se i lovački dom sekcije Poriječani lovačkog udruženja Srndač Visoko, koje je osnovano 70. godina prošlog vijeka. Trenutno se nalazimo u naselju Pokrećići Podbrdo. Problemi su slični kao i kod prethodnih naselja, znači vodosnadbijevanje, putna infrastruktura i tako dalje. Pristupilo se, urađeni su projekti, a uredno se aplicira svake godine, ali još uvijek nemamo, znači, pristupa i dobivanja sredstava za rekonstrukciju putne mreže. Elektrosnadbijevanje je na zadovoljavajućem nivou na cjelokupnoj mjesnoj zajednici. Potrebno je u narodnom periodu, znači, dovršiti započetu rekonstrukciju, znači, elektromreže, kako bi se ovo snabdijevanje, znači zamjena drvenih stubova sa betonskim stubovima. Zagornica Gaj, problemi su slični kao i kod drugih naselja. Ovo je centralna, da kažemo, zajedno sa željezničkom stanicom i gradinom, centralna mjesno područje. U tom mjestu nalazi se područna škola koja je osnovana poslije Drugog svjetskog rata u mesdžidu koji se nalazio pored džamije. Zatim 60. godina prošlog vijeka pristupilo se izgradnji montažnog tipa područne škole, a da bi 2007. na 8. pristupilo se izgradnji stambenog objekta za ovu područnu školu. Mještani mjesne zajednice Poriječani su ogorčeni na rad prethodnih školskih odbora, s obzirom da se krenulo u izgradnju dva objekta u Moštru i Poriječanima. Jedan od tih objekata nije stavljen u funkciju. To se možete, znači, uvjeriti, znači, u kakvom je stanju, u kakvom se odvija nastava za 100 djece sa ovog područja.
Na ovom mjesnom području nalazi se džamija koja je izgrađena davne 1830. godine, dva puta je rekonstruisana i evo, u blizini te džamije također postoji izgrađeno centralno spomen obilježje šehidima i poginulim borcima armije Bosne i Hercegovine. Podvinje Piskavice ima slične probleme, a najizrazitiji je problem vodosnabdijevanja, dok znači putna infrastruktura, znači krenulo se u realizaciju toga i jedan dio je asfaltiran poslije rata. Što se tiče kanalizacione mreže, urađeno je u potpunosti negdje oko 3 km kanalizacione mreže. Elektrosnabdijevanje je također na zadovoljavajućem nivou. Osim mjesnog groblja Piskavice, postoji i katoličko groblje i pravoslavno groblje Bosnići. Što se tiče problema vodosnabdijevanja, prije 6 godina Savjet mjesne zajednice je donio odluku da pristupi planiranom, znači, rješavanju ovog problema i u tom pogledu urađeno su nekoliko je urađeno prethodnih vodnih istraživanja i vodnih istraživanja, sve pod nadzorom hidrogeologa i od Instituta za hidrotehniku i geologiju Sarajevo. U tom pogledu pokazalo se da postoji kapaciteti vode kojima se može riješiti problem vodosnabdijevanja. Do sada je urađen idejni projekat, izvedbeni glavni projekat koji je radila Zavod za vodoprivredu Bosne i Hercegovine. Dobivena urbanistička saglasnost i sve druge saglasnosti je, znači, jedan dio imovinsko-pravnih odnosa koji treba, koji je u postupku rješavanja. U prošloj godini izgrađena je crpna stanica sa rezervarom. Sredstva obezbeđena od Federalnog fonda za zaštitu okoliša. Tako da u narednom periodu očekujemo nastavak i intenziviranje radova na, kako na završetku vodoistražnih radova, tako i na izgradnju objekata koji će obezbijeti što prije adekvatno i kontinuirano vodosnabdijevanje na mjesnoj zajednici. Na kraju, da nas spomenemo, u 2012. godini je u privatnom objektu privremeno iznađeno rješenje gdje je, da kažem, otvorena ambulanta porodične medicine. Osim toga, kao razlog problema putne infrastrukture je most koji je izrađen 70. godina prošlog vijeka i zbog velikog prometa velikoj meri je oštećen, te u tom pogledu treba pristupiti njegovoj rekonstrukciji. Na dijelu mjesnog područja Zagornica Gaj postoji silos koji je izgrađen također prije rata i koji je u prvim danima rata omogućio snabdijevanje hranom velikog broja stanovnika ove opštine kao i drugih opština. Međutim, imat ćete se u priliku uvjeriti u kakvom je devastiranom stanju i to pokazuje odnos nadležnih i odgovornih koji bi trebali da se brinu o rezervama hrane za stanovništvo naše države. I na kraju posebnu pažnju skrećemo i nadamo se da će nadležni u opštini, mi smo dali nadležni u opštini shvatiti da bez ravnomjernog razvoja cjelokupne općine nema i izgradnje ni boljeg standarda života za sve stanovnike općine Visoko. I na kraju gledalci se mogli uvjeriti da je ovo velika teritorijalna mjesna zajednica
nažalost, i ekonomski najnerazvijenija mjesna zajednica na općini Visoko. Hvala.